Gospodin Dragutin Tari oduvijek je s puno napora i volje nosio svoj životni križ, stvarajući originalnost. On ima svoju osobnu, misaonu, etičku, socijalnu i svoju vlastitu likovnu boju. Svoju grafiku, svoje originalno slikarsko shvaćanje, svoj način umjetničkog stvaranja, a sve je to istodobno i originalno tumačenje vlastitog lika u vremenu i prostoru. Gospodine Dragutine, vi ste Podravac. A jesam. Rođen sam davne 1919. godine, odmah nakon Prvog svjetskog rata u Pitomači, u predjelu zvanom Greda. Tamo je moj djed, bivši graničarski dužnosnik, sagradio kuću i nakon razvojačenja Vojne Krajine je primio se stolarskog zanata. U tom zanatu ga je naslijedio moj otac, a njega sam trebao i ja, ali ja sam krenuo drugim putem. To znači da ste iznevjerili tradiciju obitelji? Jesam, ali ne znam da li sam učinio dobro. Miran i siguran obrtnički život napustio sam zbog službeničkog života i mjesta u šumariji u Pitomači, a nedugo zatim otišao sam na direkciju šuma u Bjelovar, u taksaciju, gdje su me pozvali radi lijepog pisanja, crtanja i matematike. Drugi svjetski rat prekida vaš rad. Nažalost. Posao koji sam volio zamijenio sam domobranskom uniformom koju sam nosio sa prekidima preko cijelog rata do zadnjih dana. Ali čuvao sam glavu, nisam stradao, isto tako kao što sada čuvam zdravlje. Lijepo izgledate, moram priznati. Znači li to da niste bolovali? I jesam. Do 8. godine prebolio sam sve dječje bolesti, čak i fizička oštećenja, stradao sam i tako. Ali nakon toga bio sam uvijek zdrav, relativno zdrav, jer nikad nisam legao u krevet da bi bio bolestan. I sačuvao sam se. Tijekom vašeg bogatog života bavili ste se mnogim hobijima. Pa, moji hobiji su bili, osim profesionalnog rada kojega sam korektno i disciplinirano obavljao, lov, ribolov, pa onda streljaštvo, streličarstvo, rukomet, nogomet, tenis, uglavnom sve, pa onda najveći hobi, slikanje, pisanje. A sada aktivno radim u streljaštvu kao sudac i nastavnik za mlađe kadrove. Najveći lijek i najbolji lijek vaše duši je ipak slikarstvo. Pa, slikarstvo je temelj zadovoljstva i zdravlja moga. Član sam likovnog kluba Nikola Trik, za koji me veže osjećaj prema mom starom profesoru Stjepanu Triku, koji mi je usadio u dušu ljubav za tistove i boje. I kroz cijeli život me je to pratilo. Slikam pomalo, kad god imam vremena, slike izlažem preko likovnog kluba, na kolektivnim izložbama, svuda, kuda god likovni klub izlaže. A to je Senj, Zagreb, pa Barč, onda još neke izložbe i tako. A imao sam i samostalnih izložaba.
Poznato je da su mnoga priznanja u ovom gradu, diplome ispisana vašim prelijepim rukopisom. Bavite se pisanjem, kaligrafijom. Znam da poznajete i glagoljicu. Pa, pismo se bavim jer pismo je izazov. Pišem kaligrafiju jednim lijepim stilom i pišem puno priznanja, čak sam od likovnog kluba dobio i ja priznanje zlatnu plaketu. A ono što pišem, to je opet jedan hobi, a taj hobi je povijest. Naročito povijest Virovitice. Povijest Virovitice i pišem i slikam. To je malo komplicirano shvatiti, ali recimo pisanje povijesti Virovitice je povijest gospodarstva pretežno. Tu je povijest tvina i šumarstva, pa onda Vitreksa, Javora, Rapida, Šećerane, Poljoprometa, Viržinije, uglavnom naših privrednih organizacija, a onda još lovstvo u Pitomači, pa onda Gaje Pitomača, pa posebno povijest streljaštva, streličarstva i tako. Moji radovi se nalaze i u Virovitičkom zborniku i u ovoj novijoj Virovitičkoj monografiji. Čovjek poput vas sigurno je da nije nikada sam, da je uvijek okružen ljudima. Imate li puno prijatelja? Pa imam. Za mene je svaki čovjek prijatelj koji mi pristupi i koji je dobar čovjek. Jer starih prijatelja imam jako malo. Njih par je ostalo. Nadživio sam ih mnoge. Ali ako je čovjek dobar, onda je uvijek moj prijatelj. Ja ga prihvaćam sa svim njegovim manama i vrlinama. Često puta ste znali reći da je neprijatelj za vas strana riječ, nepoznata riječ. Neprijatelj, pa čujte, ja praktički neprijatelja nemam. Ljudi me ili me vole ili me manje vole, neki me čak i negiraju, ali ništa zato. Ja ipak volim sve ljude, ja ne poznajem mržnju, poznajem samo ljubav. Ponosni ste i na svoje godine i recite mi, što je za vas starost? Starost za dobrog čovjeka je najljepše razdoblje života ako je sačuvao malo zdravlja i za starost. Jer u starosti nema više rokova, nema više planova za budućnost, nema više budućnosti praktički, ne? Nema više želje za sticanjem, za iskazivanjem. To je jedno mirno doba u kome čovjek lijepo živi i onda očekuje normalno kraj. Ne? Pa kad kažete kraj, da li se bojite smrti? Pa, čujte, smrt je teško shvatiti u jednoj riječi. U stvari svaki čovjek ima tri smrti. Ima svoju biološku smrt, onda ima smrt duše koju je upropastio, ne? I ona najteža smrt, to je zaborav. Recimo, puno ljudi da izbjegnu zaboravu naprave prekrasne spomenike i grobnice, ne? A ja nemam za to afiniteta. Ja, iza mene će ostati moja djela, moji radovi i ja mislim da se ne trebam bojati smrti. Puno ste radili, uvijek kako ste najbolje znali i umjeli, no da li je vaš rad bio i plaćen?
Pa čujte, moje skromno znanje i moje skromne mogućnosti nisu mi dozvolili da dadem neka velika djela koja bi bila značajna i koja bi koristila i društvu i recimo mojoj okolini. Ali ja sam inače skroman, znate, pa nisam nikada težio za nekim materijalnim dobrima i ljudi su bili najveseliji kad sam ih radio za badava. Nosite atribut Virovitičan, tako vas zovu. Viroviticu smatrate svojim gradom. Ja, Virovitica je grad koji me je formirao. U prvom redu tu sam se oženio. Drugo, tu imam svoj stan. Imam ovaj čak i znance, prijatelje, okolinu koja mi je draga. I ovaj Virovitičanin. To u jednom napisu u Zavičaju, to je jedan list koji izlazi u Virovitici. Jedan me autor toga članka nazvao Virovitičanin. To mi je drago. U šali znadete reći da vi imate svoj dio Virovitice. Pa imam. Stanujem na jednom lijepom mjestu. Ispred mene je park, dvorac, pokraj mene je crkva, banka, blizu je tržnica, blizu su trgovine, a onda preko iz prozora vidim svoj park u koji mogu ući kad god hoću i onda ja sam ga posvojio. Ja sam tako posvojio i cijelu Viroviticu. Recimo, osjećam se strahovito bogatim jer imam svoj dvorac. Mogu kad god hoću otići u dvorac, tu ima de knjižnica, ima de muzej, tamo nađem dobre ljude i za razgovor i ovaj, tamo nađem i knjige, jer mnogo čitam, jel, pa onda knjižnicu vrlo često posjećujem. Tako da Virovitica je moja, valjda i ja spadam u nju. Govorite da se osjećate sretnim, da se osjećate zadovoljnim, a da li se osjećate starim, iako smo otkrili već vaše godine? Ne, sačuvaj Bože, tek mi je 77 godina. Ovim razgovorom dosta sam vas izvrgla kritici. Kako ste se odnosili i kako ste primali kritike u svom životu? Čujte, kritika. Oni koji me kritiziraju, ti vode brigu o meni. Ako vodi brigu o meni, njega volim. Na kraju vas molim, recite, poručite nešto mladima naše Virovitice i šire. E, vi mladi, poručujem vam, sjedite pristojno na klupama u parku. Učite lijepo pisati, ali ne po gradskom dvorcu. Pišite u školskim zadaćnicama. Učite i spremajte se, jer za malo godina past će vam na teret organizacija vašeg života i organizacija društva. Sa svim tegobama, a posebno odgovornostima kojih sada niste niti svjesni. Uspjeh u vašem životu ovisi o korisnom radu, a ne o sreći. Za sreću treba krvavo raditi. A za rad je potrebno znanje. Važno je imati dobre temelje zadovoljstva i zdravlja. Voljeti povijest i svoje korijene. Ne dati mjesta dosadi, prihvatiti ljude s njihovim vrlinama i manama. Živjeti ljubav, ne znati za mržnju. Kroz sve izazove života sačuvati ponos. Tari je to i htio i umio. Želimo mu još puno spokojnih dana u njegovu stančiću od 44 kvadratna metra, uz ženu koju voli od prvog dana poznanstva
i koja tek 53 godine vodi brigu o njemu uz sina i kćerku, troje unučadi i dvije praunuke. Ima li nešto ljepše?